Pomoćna akcija Dubrovačke krim policije, razbijen lanac neovlaštene proizvodnje i preprodaje droge, uhićeno čak 12 osoba, 10 iz Hrvatske, dvoje iz Bosne i Hercegovine. Načelnik policijske uprave Ivan Pavličević potvrdio, uhićena je jedna ženska osoba koja se uz Katušića sumnjiči za slučaj pljačke u zračnoj luci Dubrovnik. Riječ je o 40-godišnjakinji iz Sarajeva. Stanovnicima Malog Zatona prestanci opskrbe električnom energijom zadaju probleme. Djelatnici Elektrojuga tri puta izlazili na teren. Kvar konačno otklonili jutros. Svečano otvorena zavičajna kuća Dubrovačkog primorja. Jedna od tri glavne sastavnice projekta Putevima prošlosti. Kamere Dubrovačke televizije obišle su postav. Poštovani gledatelji, dobar večer u Dnevniku Dubrovačke televizije. Još jedna uspješno provedena akcija je iza Dubrovačke krim policije. Razbijen je lanac neovlaštene proizvodnje i preprodaje droge. Uhićeno je čak 12 osoba, nešto manje od 2 kg amfetamina, 110 g kokaina te određena količina novca, samo je dio onoga što su pronašli pretragom domova osumnjičenih. Dovršeno je opsežno i višemjesečno kriminalističko istraživanje neovlaštene proizvodnje i prometa drogama međunarodnog karaktera koje je rezultiralo s 12 uhićenih osoba. Od čega su dvije osobe državljani Bosne i Hercegovine, a ostali su hrvatski državljani. 7 od tih 12 uhićenih osoba se nalazi u istražnom zatvoru istražnog centra u Dubrovniku. Provedenim pretragama smještenih objekata i vozila kojima su se koristili osumnjičenici pronađeno je 110 grama kokaina, 1,750 g amfetamina, pribor kojim su se počinitelji koristili za distribuciju te droge, mobiteli, streljivo, a imamo i određenu količinu novčanu koja je proizašla iz počinjenja predmetnih kaznenih djela. Utvrđena je i sumnja da su četvorice uhićenih muškaraca u tri odvojene skupine krijumčarili veće količine amfetamina i kokaina iz Bosne i Hercegovine u Hrvatsku, gdje su je preprodavali ostalim uhićenim osobama. Prema našim procjenama, to je započelo kriminalističko istraživanje još u rujnu, znači detektirane su te osobe kao možda u zadnjem periodu i kao najveći distributeri i preprodavači kokaina i amfetamina na području ove policijske uprave. Što se tiče samog finiša, on je bio zapravo sinoć, još su u tijeku nekakve dokazne radnje i tijekom dana, odnosno sutra, bit će još privedene dvije osobe. Oni se sumnjiče za preprodaju amfetamina. Moram naglasiti, što se tiče ovih počinitelja sa područja Bosne i Hercegovine, znači radi se o jednoj osobi koja je potpuni anonimac bila u području zlouporabe droga. A drugi je višestruki počinitelj i osuđivana osoba na području Bosne i Hercegovine za istu problematiku. Ovom prilikom načelnik policijske uprave Dubrovačko-neretvanske istaknuje kako je ova policijska uprava u protekloj godini ostvarila 1139 zapljena. Najvećim dijelom ipak radi se o uličnoj redukciji, ali pomoću te ulične redukcije mi dolazimo do ovakvih rezultata svojom upornošću službenika kriminaliteta droga i općenito službe kriminalističke policije. I u posljednjih 15 godina zapljeno je preko 2,5 tone marihuane, 14,5 kg kokaina, 70 kg heroina i preko 40.000 različitih tableta koje ne mogu biti na tržištu, znači sa zabranjenim supstancama. Broj prekršaja protiv javnog reda i mira također je u padu, za što je velikim dijelom zaslužna prevencija koja i dalje ostaje temelj rada ove policijske uprave. A načelnik policijske uprave Ivan Pavličević je otkrio danas na konferenciji za medije kako je uhićena ženska osoba koja se također sumnjiči za razbojništvo u zračnoj luci Dubrovnik, koje se dogodilo u listopadu prošle godine. Neslužbeno se doznaje kako riječ o 40-godišnjakinji iz Sarajeva koja je prije nekoliko dana uhvaćena u jednom hostelu u Gružu. Određen je istražni zatvor u trajanju 30 dana. Podsjetimo kako je i glavnim osumnjičenicima u ovoj pljački, ocu i sinu Antonu i Antoniju Katušiću, produljen istražni zatvor za 2 mjeseca. Znate da su određeni počinitelji već u vrlo kratkom razdoblju tada bili identificirani kao počinitelji i da su bili privedeni pritvorskom nadzorniku, a potom i sucu istrage, gdje se i sada nalaze u istražnom centru. Međutim, prije
dva dana identificirana još jedna osoba kao pomagač u ovom kaznenom djelu. Radi se o ženskoj osobi starosti 40 godina, državljanki Bosne i Hercegovine, koja je također privedena pritvorskom nadzorniku, a potom i sucu istrage, i njoj je određen istražni zatvor do 30 dana. Ni tu nam nije bio kraj, također u zadnjih par dana došli smo do predmeta koji potiču i koji su služili za počinjenje ovoga kaznenog djela. Naravno, zbog istrage koja je još uvijek u tijeku, ja vam sad neću govoriti konkretno o kojim predmetima je riječ, ali su pronađeni na dvije lokacije, jedna na području Dubrovnika, a druga na području, drugi predmeti na području Konavala. Znači, predmeti u izravnoj vezi sa počinjenjem ovog kaznenog djela. Stanovnici Malog Zatona muku muče s problemom električne energije. Česti nestanci struje zadaju im niz poteškoća, a prema riječima predsjednika tamošnjeg mjesnog odbora, kvar je otklonjen, barem za sad. Česti prestanci opskrbe električnom energijom problematični su ponajprije za brojne uređaje u kućanstvu, a stvaraju nelagodu i stanovnicima jer ometaju svakodnevno odvijanje života. U 21. stoljeću stanovnici Zatona još uvijek se s time bore. U posljednjih tjedan dana je problem ovdje što se vidi iza mene ovaj dio selo, gdje su česti ispadaji električne energije, odnosno možda još gore padovi napona, što je za kućanske uređaje još i gora situacija. Mjesni odbor je reagirao, ja sam sam zvao već više puta dole. Posljednja informacija, moram reći da je Elektrug već tri puta izlazio na teren. Danas je to bio posljednji put, jutros negdje oko 9 ura, i prema informaciji koje sad imam, sad je napon u redu. A u redu je bio i jučer, no Pulizević kaže kako je kvar navodno u potpunosti uklonjen, stoga bi opskrba električnom energijom trebala ići neometano. Te sreće nisu mještani u drugim dijelovima Zatona, koji se već duže vrijeme bore s čestim nestancima struje, i to zbog sve veće izgrađenosti na tom području. Imali smo prije u Velikom Zatonu predio Pinje, onda se tamo napravila trafostanica, sad imamo problem dio Štikovice, znači velika je izgradnja, mreža ostala koja je, problemi su bili sa iznalaškom mogućnosti postavljanja nove centrale. Dugo vremena je to bilo prebacivanje između jednog investitora i HEP-a, ja vama struju, vi ćete to platiti. Međutim, mi smo se tu kao grad, mjesni odbor, naravno ponudili kao partneri. Posljednja informacija je da će Hrvatske ceste u svom pojasu u sklopu rekonstrukcije ceste od Štikovice do Zlatna, koja ide, ako Bog da, tijekom već ove godine, su iznašli mogućnost upravo na ovom predjelu Bunice, će dati jedan svoj dio da se tu izgradi ta nužno potrebna centrala. A ako to propadne, mjesni odbor naći će drugo rješenje i maksimalno izaći u susret, ističe Pulizević, da dodaje kako je najveći problem u tome što se gradi, a mreža to više ne može podnijeti. Kaže kako Hrvatske ceste imaju sluha za lokalne potrebe i nada se kako će uspjeti na predviđenom dijelu izgraditi trafostanicu. Dvije godine je kroz razne etape. Ja se nadam da će taj prvi dio te etape upravo tamo biti gdje je možda najpotrebnije i najsloženiji ti problemi, ali evo, gledat ćemo čim prije. Ono što grad može uraditi ili mjesni odbor, mi smo radili. Čak i komještani kroz našu udrugu, poklonit ćemo zemlju, sve da se tim ljudima, našim i građanima, omogući da imaju kvalitetan napon. Djelatnici Elektrojuga, to jest Hrvatske elektroprivrede, reagirali su vrlo brzo i izašli na teren, a predsjednik mjesnog odbora nada se kako će se takva komunikacija i nastaviti na obostranu korist. Na mjesečnoj razini grad Dubrovnik isplaćuje potpore za zapošljavanje pripravnika u visini 2800 kuna. Novi natječaj je raspisan i ove godine, a prijaviti se mogu svi mladi s područja grada. Natječaj za zapošljavanje pripravnika grad Dubrovnik ponovno je pokrenuo 2017. godine i pokazao se kao pun pogodak. Povećali smo naknade korisnicima, odnosno pripravnicima, sa 2,5 na 2800 mjesečno, što je zapravo stvarno polučilo jedan veliki uspjeh, i ovom prigodom mogu i zahvaliti zapravo korisnicima tih potpora, jer mi smo skoro pa iznenađeni, iako uvijek može i bolje i više, ali smo iznenađeni zapravo kako je dobar odaziv. Grad, ističe Miljanić, financira otprilike 16 do 18 pripravnika svaki mjesec, a poduzetnicima je resorni pročelnik uputio veliku pohvalu. Da oni ne koriste tu potporu kao samu potporu i da je to zapravo taj neto iznos koji plaću tim pripravnicima, već ti pripravnici imaju znatno veće iznose plaća, i to nam je drago da i na taj način doprinosimo i da tim pripravnicima omogućujemo da steknu prijeko potrebne vještine i stručnu praksu, odnosno znanje, kroz godinu dana, jer mi je to praktički ulaznica za bilo koji dalje posao.
Prijaviti se mogu svi mladi s područja grada koji su završili fakultet, ali nemaju prethodnog radnog iskustva unutar stručne spreme. To se ne odnosi ni na jedinice lokalne samouprave, ni na trgovačka društva u vlasništvu grada, ni na javne ustanove, znači odnosi se čisto na gospodarstvo, odnosno tako ga nazvati privatni sektor. Ovakvi natječaji nisu jedini način poticanja poduzetništva koji provodi grad Dubrovnik. Imamo i potpore za tradicijski obrt, imamo potpore ženskom poduzetništvu, to je također iz godine u godinu sve zanimljivije. Sa tim ženskim poduzetništvom smo krenuli prije 2 godine, znači ovo će biti 3. godina. Žene su se stvarno afirmirale, sve su bolje i bolje što se tiče i prijave i lepeze svih djelatnosti koje rade. I evo ja se nadam da će i ove godine, jer nam se ne mogu prijaviti one od 2019. ali da će ove godine se naći 20 novih poduzetnica sa još boljim programima i svime, i kažem, mi smo ponosni na to da barem tako simbolično im pomažemo. Inače, što se tiče natječaja za zapošljavanje pripravnika, pročelnik je najavio i mogućnost povećanja iznosa. Detalji za prijavu mogu se pronaći na stranicama grada Dubrovnika, točnije Upravnog odjela za turizam, gospodarstvo i more. Prvo u nizu na dogradnji projekta Dubrovnik Smart Parking, čijim je provođenjem Dubrovnik postao vodeći grad u svijetu po primjeni Smart Parking projekata, jučer je stupila na snagu. Prije 6 mjeseci predstavljen je Smart Parking projekt koji je započeo u cijelom gradu. Iz tvrtke Sanitet zadovoljni su provedbom i trenutačno imaju preko 5000 podizanja aplikacije. Neki građani kažu da im se dosta olakšalo pronalazak parkinga, plaćanje i sve ostalo, a sad smo istu tu aplikaciju nadogradili i sa mogućnošću plaćanja povlaštenih parkirnih karta, znači preko naše aplikacije, što je dosada bilo moguće jedino na šalterima Sanitata i preko Pejdu aplikacije. S nekoliko klikova putem ove aplikacije građani će moći doći do svoje povlaštene karte bez dolaska u Sanitat. A Tabak je još jednom pojasnio što znači povlaštena karta. Povlaštena karta se odnosi, znači, na sve građane grada Dubrovnika koji imaju mogućnost po cijeni od 60 kuna kupiti drugu i treću zonu grada, i za sve one koji imaju boravište preko 6 mjeseci u gradu Dubrovniku, znači imaju pravo na povlaštenu kartu, odnosno kartu s kojom mogu parkirati praktički većinom preko cijelog grada. Neki od naših sugrađana, ali i posjetitelja grada, podržavaju uvođenje nove aplikacije. Definitivno podržavam. Super stvar, svakako. Za nas mlade, pogotovo, mi smo svi na mobitelima, puno nam je lakše preko aplikacija. Smatram da je jako korisna aplikacija jer je uz pomoć nje puno lakše i brže pronaći parkirno mjesto. Pa inače ne vozim, ali smatram da je aplikacija jako korisna i da treba koristiti današnju tehnologiju, a ne neke zastarjele načine. To je pozitivna, dobra stvar ovdje kod vas. Ja sam iz Makedonije, dolazim i imamo par aplikacija koje možete da naćete gdje je tačno slobodno mjesto, koje je parkirište. Pretpostavljam da je vaša takva, tako da pozdravljam tu vašu aplikaciju i to. Direktor Sanitata osvrnuo se i na smart parking tehnologiju i senzore koji rade na osnovu magnetnog polja. Trenutno imamo da svako parkirno mjesto je pokriveno sa senzorom, te je točno senzora do 94%. Znači imamo 6% mjesta koje eventualno mogu pokazivati da je krivo, ali ti 6% je u još u fazi učenja, te očekujemo da će ta točnost doći na nekakvih 98-99%, što je praktički i cilj samoga projekta. U ovako velikim i kompliciranim sustavima, istaknuo je Tabak, nikad se ne može očekivati baš 100% točnost. Mi smo pokrili još neke ulice gdje znamo da se očekuje odrađivanje popravka ulice, tipa Josipa Bana Jelačića, i ostale ulice nismo stavljene pod senzor. Znači, nakon što se urede ulice, tu će se onda postaviti i senzor, jer nismo htjeli 2 puta kopat i radi dupli posao, nego smo pričekat ćemo da budu gotove ulice. Vrijednost cijelog projekta je 3.200.000 kuna, u što je uključeno i trogodišnje održavanje. Sve najljepše što nudi bogata povijest i baština Dubrovačkog primorja izloženo je u zavičajnoj kući koja je danas otvorena u Slanome. Kamere Dubrovačke televizije obišle su postav. 12 partnera, 32 milijuna kuna vrijednosti i 3 kapitalne sastavnice. Kratki je to rezime projekta Putevima prošlosti Regionalne razvojne agencije Dunea. A prva velika sastavnica, Zavičajna kuća Dubrovačkog primorja, svečano je otvorena danas. Nama je jako važno raditi dalje na promociju sljedećim godinama i zato i jesmo krenili u te digitalne platforme, koristimo društvene mreže projekta, nastojući promovirati i upoznati buduće turiste što ih čeka na destinaciji prije nego dođu tu.
Nositelj samog projekta je Dubrovačko-neretvanska županija, a župan poručuje ponosan je na zavičajnu kuću. Realizacija ovog projekta, kaže Dobrosavić, ima brojne prednosti. Jedna je da smo ovim projektom, dakle i županija koja je bila nositelj i naša razvojna agencija, ali posebno općina Dubrovačko primorje koja je nosila svoj dio projekta, obnovili jednu porušenu zgradu u Slanome koja je stradala i u ratu i u potresu, da smo dakle, osmislili tu jedan zavičajnu zbirku. A ponosan i načelnik općine Dubrovačko primorje ističe Slanome, ali i cijeloj općini, ovo je zaista nedostajalo. Mi nismo u povijesti nikad imali muzej. Znači, mi danas imamo jedan muzej koji pokazuje baštinu Dubrovačkog primorja, jer svi se kitimo kako nam je turizam, nažalost, monogamna djelatnost, pa ako ćemo gledati ono što mi dajemo strancima, to je osim sunca i mora, koje ima i Kambodža, znači, mi dajemo tu kulturnu baštinu, tu povijest koju je Hrvatska imala kroz povijest i mi to reprezentiramo i nudimo kao turistički proizvod. Ozbiljna općina i ozbiljna turistička zajednica ne može imati, ne može postojati ako nema barem muzej etnografski u kojem će prikazati svoju kulturnu baštinu. Na projektu su sudjelovali i Društvo prijatelja Dubrovačke starine i Dubrovačka biskupija, ali i brojni drugi bez kojih realizacija posebice u segmentu opremanja i postava ne bi bila moguća. Mi sad vrijedno prikupljamo sve artefakte koje možemo skupiti na terenu, molimo određene obitelji da nam posude neke stvari, molimo neke kulturna društva da nam daju nešto u trajni postav, jer nakon rata koji je na ovim prostorima poharao sve i sve uništio, ogromna jedna količina kulturne baštine je uništena, nešto je sačuvano putem kulturno-umjetničkih društava. Hvala Bogu, Deša Slano je sačuvala i proizvela i prikupila i, ajmo reći, objedinila niz ovih stvari koje vidite unutra, naročito nošnja. Valja istaknuti kako je cijeli projekt Putevima prošlosti sufinanciran europskim sredstvima u velikom postotku. To je formula kako razvijati naše područje, kako realizirati naše planove, naše projekte u sredstva koje inače ne bismo imali da nije europskih fondova. Uz zavičajnu kuću Dubrovačkog primorja pri kraju su i druge dvije velike sastavnice projekta, Gradski muzej Korčula te Muzej zlata i srebra Smokvica. Grad Dubrovnik i Dom Marina Držića povodom Dana grada Dubrovnika i njegovog zaštitnika Svetoga Vlaha organiziraju izložbu najvrijednijih izdanja knjiga Veduta i zemljovida iz privatne zbirke talijanskog odvjetnika, bibliofila, prijatelja grada i Hrvatske Kristijana Pambjankija. Iz riznice Hrvatske i Europske književne i kulturne baštine naziv je izložbe projekta koji se dugo priprema i čije će se otvorenje upriličiti sutra u Lazaretima. Biće to prilika za predstaviti odabrane knjige iz velikog korpusa koji posjeduje talijanski bibliograf i odvjetnik iz Milana Cristiano Pambjanki. Izabrana su 73 djela značajna za hrvatsku i europsku književnost, a ujedno vrlo vrijedna i rijetka izdanja. Po mnoga među njima su prva izdanja nekih od najvećih imena iz dubrovačke književnosti, kao što su to primjerice Gundulić, Nalješković, Mavro Vetranović, Ignjat Đurđević. Tu je isto tako više izdanja Ruđera Boškovića. A da nije riječ samo o dubrovačkom kontekstu, svjedoče i vrlo vrijedna izdanja Marka Marulića, koji s pravom nosi ime oca hrvatske književnosti i koji je u tom razdoblju bio poznati latinski pisac. Osvjedočeni prijatelj grada, Cristiano Pambjanki, ujedno je jedan od dobitnika ovogodišnje nagrade grada, izuzetno je značajan za Dom Marina Držića, koji je nositelj ovoga projekta. No njegova ljubav prema gradu seže još od Domovinskog rata, kada je svjedočio događanjima. I on je kao mladi student prava bio dopisnik za razne talijanske novine u kojima je pisao razne kolumne i upravo upoznavao talijansku javnost kako se u Dubrovniku, Republici Hrvatskoj, vodi Domovinski rat. I nakon što je prestala ta borba, njegova glas, da se njegov čuje prema talijanskoj javnosti, njegova ljubav se pretvorila u ljubav prema našoj domovini, ljubav prema knjigama, ljubav prema književnosti i taj korpus njegovih danas knjiga, njegova zbirka danas broji preko 500 naslova. Izložba je ujedno i potvrda prijateljstva Dubrovnika i Milana.
Ovo je izložba kojom zaista želimo pokazati, ali koja svjedoči kontinuitet i bogatstvo hrvatske književnosti i kulture i koja svakako svjedoči mjesto hrvatske književnosti na europskom kulturnom zemljovidu. Izložbu prati i jedno značajno monografsko izdanje. Dvojezično izdanje kataloga, hrvatsko-talijansko izdanje, ne bez razloga, ne samo zato što bi time počastili Kristijana Pambjankija na njegovom jeziku, nego zato jer smo mi pozvani upravo iz nacionalne knjižnice Braidense da ovu izložbu postavimo u srpnju mjesecu u toj knjižnici. Izložba se otvara sutra u 18 sati u Petoj lađi Lazareta, a posjetitelji će je moći razgledati do 24. veljače. U tijeku su radovi na uređenju i opremanju botaničkog vrta na otoku Lokrumu i sve bi trebalo biti gotovo do početka turističke sezone. Više detalja donosimo u kratkom informativnom bloku. U prostorijama Razvojne agencije grada Dubrovnika Dure u petak 31. siječnja održat će se predavanje na temu porezne i računovodstvene aktualnosti u 2020. Predavanje će obuhvatiti novosti o zakonu o PDV-u od 1. siječnja ove godine, izmjene u oporezivanju dohotka, izmjene i dopune zakona na dobit, zakon o fiskalizaciji i upravna pristojba, te opći porezni zakon i zakon o administrativnoj suradnji u području poreza. Početak predavanja je u 14.30 i besplatno je za sve polaznike, čiji je broj ograničen. Iz Obrtničke komore Dubrovačko-neretvanske županije upućen je poziv kandidatima zainteresiranim za polaganje majstorskog ispita. Stečenom diplomom o majstorskom zvanju dokazuju se kompetencije za samostalan stručni rad, vođenje poslovanja ili otvaranje poduzetničke aktivnosti, a priznata je i u zemljama Europske unije. Važno je istaknuti kako Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta pokriva 80% troškova cijene polaganja majstorskog ispita. Svi koji ispunjavaju uvjete za pristup, svoje prijave mogu predati zaključno do petka 14. veljače, a ispiti će se održati od 30. ožujka do 8. svibnja ove godine. Nakon što je krajem 2018. izrađena projektna dokumentacija uređenja i opremanja vrta i staza botaničkog vrta na otoku Lokrumu, u listopadu se krenulo u obnovu kako bi se unaprijedilo njegovo stanje. Predviđena je sanacija i uređenje postojećih staza, uklanjanje oštećenog biljnog materijala i sadnja novih 195 biljnih vrsta, a postavit će se i urbana oprema poput klupa, informacijske i interpretacijske ploče te ulazni portal. Ukupna vrijednost izvođenja radova je nešto manja od 4 milijuna kuna, a u provedbi uz javnu ustanovu Rezervat Lokrum sudjeluje i Institut za more i priobalje Sveučilišta u Dubrovniku. Radovi bi trebali biti završeni u roku od 6 mjeseci. U sklopu kampanje protiv nasilja nad djecom i međuvršnjačkog nasilja Nisi sam, ima nas još, koju provodi Udruga Sigurnost u prometu, sutra će se u kinu Vizija prikazati film Jel ti žao? Tema ovog filma, koji je dobio i nagradu UNICEF-a, ali i mnoga druga međunarodna priznanja, je bullying koji pogađa tri skupine, zlostavljače, žrtve te promatrače koji se ne uključuju. Ulazak na projekciju filma je besplatan, a premijera filma počinje u 17 sati. Sutra na programu Dubrovačke televizije od 20 sati budite uz emisiju 1 na 1. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Stigli smo do sporta. Članovi plivačkog kluba Jug bili su iznimno aktivni u proteklim danima. Nastupali su u Šibeniku i Sarajevu, a kao i obično ostvarili su odlične rezultate. U Šibeniku je održano zimsko regionalno prvenstvo Regije 1 za kadete i mlađe kadete, a Jug je nastupio s 31 članom. Prvaci regije postali su Vlaho Nenadić, Roko Zvone, Lara Šurković i muške štafete. U Sarajevu je najuspješnijim plivačem proglašen Juraj Barčot, koji je osvojio 4 medalje u kategoriji do 15 godina i ukupnom pobjedom u 4 discipline. Trenerica Staničić neki oduševljenje ostvarenim plasmanima, a plivačice i plivače morala je pohvaliti. Zato što su u kontinuitetu ti dječaci već prvaci Dalmacije u štafetama i pojedinačno. Znači, od mlađih kadeta, pa ja mislim i zadnju godinu plivato, na to je
4. godina škola plivanja, pa 2 godine mlađih kadeta i sada 2 godine kadeta. Oni su u kontinuitetu prvaci regije 1. Juraj Barčat bio je najuspješniji član Juga u Sarajevu, a ujedno i najuspješniji na natjecanju na kojem je plivački klub Jug osvojio ukupno 22 medalje. Jako sam zadovoljan sa svojim ostvarenim rezultatima. Osvojio sam 4 zlatne medalje u disciplinama 50 prsno, 50 kravu, 100 mješovito i 200 kravu. Kadetskim prvakom u disciplini 100 delfina prvenstvu Regije 1 postao je Roko Zvone, koji je uz ovaj rezultat ostvario još niz odličnih plasmana. Mislim da sam plivao odlično. U štafeti 4x100 slobodno i 4x100 mješovito smo ostali prvi i tu sam bio jako sretan, jer ja i moja ekipa smo bili odlični. Sa mnom su nastupili još Vlako Nenadić, Marko Tevšić i Marko Vuletić, a u pojedinačnoj konkurenciji ostao sam prvi na 100 delfin i treći na 400 i 200 mix, a na 200 delfin sam bio prvi, ali sam diskvalificiran. Odličan rad trenerice Staničić uvelike su prepoznali plivači. U klubu sam već 8 godina, od kojih sam 7 u trenerice Matijane Staničić. Koliko si zadovoljan njezinim radom? Jako, zbog ovih ostvarenih rezultata. Trenerica je vrlo odlična. Vrlo mi je pomogla u svim teškim situacijama na treningu i na natjecanju i zahvalan sam joj. Prema posljednjim informacijama, Dubrovački savez športova razmatra obustavu isplate financijskih sredstava zbog predsjednika Stanka Manenice, zbog sumnje kako je pronevjerio više od 1.300.000 kuna. Upravo zbog izvrsnih rezultata plivačica i plivača, nadamo se brzom rješenju ove situacije. Hrvatska malo nogometna reprezentacija večera započinje svoj nastup na kvalifikacijskom turniru elitnog kola, posljednje prepreke na putu prema svjetskom prvenstvu. Po uspješno odrađenom kvalifikacijskom turniru u Dubrovniku, Hrvatska će plasma na svjetsko prvenstvo u futsalu tražiti u Osijeku, a uoči prve utakmice koju mini vatreni igraju od 20 sati protiv Azerbajdžana, za Dubrovačku televiziju javio se vratar malo nogometnog kluba Skver Zoran Primić. Okupili smo se prije 11 dana, otputovali smo na pripreme u Srbiju. Tad još nismo bili kompletni, odradili smo tamo prvi dio priprema, nakon toga smo otišli u Osijek gdje smo se kompletirali, nastavili s pripremama, odradili smo analize ostalih reprezentacija. Neće biti lako, ali mi smo jako optimistični po tom pitanju i mislimo da možemo odvesti Hrvatsku nakon 20 godina na svjetsko prvenstvo. Što se tiče Azerbajdžana, mislim da su dobra ekipa, iskusna ekipa, nemaju nešto puno mladih igrača, imaju dosta Brazilaca, ali mi imamo puno veće kvalitete individualne, tako da mislim da ćemo mi pobijediti. U prvom kolu Kupa Hrvatske za uzrast do 13, 15 i 17 godina članovi badmintonskog kluba Dubrovnik ostvarili su odlične plasmane. Iako i dalje treniraju u nehumanim uvjetima, rezultati su i dalje za svaku pohvalu. Patrik Aramatić osvojio je brončanu medalju, a Patrik Konjuh zauzeo je 7. mjesto, dok je Davor Makinić ostao 17. U muškim parovima Karamatić i Konjuh ostali su kratki za medalju, osvojivši 4. mjesto. Lučija Galjera ostala je 7., Karla Vuletić 10., a Petra Šilje 12., to jest Romea Milković na 13. mjestu. Marko Janičić je uzrastu do 17 godina u igri parova osvojio broncu, kao i par Davor Makević i Patrik Karamatić. Recimo, za mene najbolji rezultat svakako tamo. Oni su bili prošlogodišnji prvaci do 15 godina, a uspjeli su do 17. ove godine već ući u polufinale, što je stvarno izniman uspjeh. Pa malo je bio ždrijeb, međutim najveći problem je zapravo to što su većina igrača ulazno godište. Znači, prošlogodišnji ovi igrači koji su igrali mlađe kadetsku ligu su ove godine ulazno godište do 15 i većina je starija od njih. Tako da je, naravno,
teži zadatak nego prošle godine kad su dominantno osvojili ekipnu ligu, ove godine će ipak biti malo teže. U ovim mjesecima članovi rijetko kad imaju treninge obzira na prostore u kojima treniraju, to jest uvjete koje zapravo i nemaju jer treniraju u običnom skladištu. Unatoč tome, svi su spremni za sljedeća natjecanja. Barbar Janičić nastupa na otvorenom juniorskom prvenstvu Mađarske u Pećuhu za 2 tjedna. Iza toga idemo na Hrvatski kup do 11-19 godina, znači poletarci i juniori. I tamo ćemo nastupiti sa 4 igrača i očekujemo naravno rezultate, dobre rezultate od Barbare, a i od ovih mlađih. Očekujemo dobre rezultate. Uspjehom u Čakovcu članovi su najavili da će i ove godine biti ozbiljna konkurencija u Hrvatskoj, a što tek očekivati kad dobiju uvjete koje i zaslužuju. A uspješan nastup imali su i članovi skijaškog kluba Dubrovnik na prvenstvu Dalmacije u alpskom skijanju Dal Ski, koje se održalo na skijalištu Adria Ski na Kupresu. Znači, od ukupno 9 natjecatelja osvojili smo 10 medalja, od toga 4 zlata, 5 srebra i 1 bronca. Zlato je osvojio Lukša Gavranić u kategoriji U18, u dalmatinskom poretku Antonio Gavranić u U21 zlato i Srđan Gavranić koji je u 50 plus osvojio dvostruko zlato u dalmatinskom i ukupnom. Paula Makljenović je osvojila 2 srebra, znači dalmatinsko i ukupno. Također i Dominik Lalatović je osvojio 2 srebra. I druga još srebrena je od Lukše Gavranića u ukupnome i treće mjesto od Antonija Gavranića na ukupnom. Rezultate smo priželjkivali, ali nismo očekivali ovako dobro, budući da smo kao 4. županija i najudaljeniji smo i najmanje treninga i iskustva na snijegu imamo. Što nam je sljedeće? Sljedeće, sve zavisi koliko će snijega biti. Ako bude dovoljno snijega, organizirat ćemo jednu utrku Dubrovčana negdje na obližnjim skijalištima. I kao najavu imamo zainteresiranih par naših mlađih natjecatelja koji bi se željeli natjecati ozbiljnije. Evo, pa vidjet ćemo što će biti u budućnosti. Sutra će biti djelomice sunčano uz promjenljivu naoblaku, ujutro u nizinama i kotinama unutrašnjosti i kratkotrajnu maglu. Na Jadranu će puhati sjeverni i sjeverozapadni vjetar uz obalu bura. Popodne će okrenuti na jugo, prvo na sjevernom dijelu. Najniža jutarnja temperatura zraka od -4 do 1 na Jadranu između 3 i 8. Najviša dnevno uglavnom od 9 do 14 Celzijevih stupnjeva. U našoj županiji sutra bi prema najavama meteorologa trebalo biti vedro i sunčano, u slab do umjeren vjetar promjenljiva smjera i 13 Celzijevih stupnjeva u zraku. Nastavak tjedna donosi nešto nestabilnije vremenske prilike, pa će se izmjenjivati sunce i oblaci uz umjeren vjetar promjenljiva smjera i temperaturu zraka koja će se kretati oko 13 Celzijevih stupnjeva. U cijeloj zemlji će prevladavati povoljne biometeorološke prilike, pa će većina ljudi osjetiti poboljšanje općeg stanja. Moguće loše raspoloženje i nesanica kod meteoropata i ponovno pojačavanje tegoba od kojih inače pate kronični bolesnici. I stigli smo do kraja dnevnika. Od 20 sati budite uz emisiju I to je život, a do tada nas pratite na društvenim mrežama, YouTube kanalu te portalima dutv.hr i dubrovačkiportal.hr. Ugodan nastavak večeri uz program Dubrovačke televizije.